Jedini je to projekt u Slavoniji i Baranji koji će biti realiziran iz strukturnih fondova Europske unije u okviru poziva jačanje kapaciteta za istraživanje, razvoj i inovacije, tvrde na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu. Nedavno su s Ministarstvom znanosti i Središnjom agencijom za financiranje potpisali ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava, a na projektu će biti zaposlene i tri nove osobe. U sklopu projekta mi ćemo razvijati biološku obradu poljoprivrednog otpada koristeći određene mikroorganizme s kojima do sada imamo iskustvo u radu, a to su Trametis versicolor, odnosno gljiva bijelog truljenja, u sklopu čega ćemo istraživati proces razgradnje u dva različita bioreaktorska tipa koja ćemo izgraditi u sklopu projekta. Dijelom sredstava opremit će se laboratorij fakulteta, čime će se stvoriti preduvjeti za daljnja istraživanja. Osnovni je cilj projekta unaprijediti proces razgradnje poljoprivrednog otpada u cilju povećanja iskoristivosti bioplina u bioplinskim postrojenjima. Ovaj način obrade je nešto novo, nešto inovativno. U znanstvenim istraživanjima naravno da postoji. Mi smo se inače bavili i proizvodnjom enzima iz tih mikroorganizama i nekih drugih visokovrijednih produkata. Ali zahvaljujući ovom projektu mi ćemo tu metodu moći testirati i vidjeti da li je ona i ekonomski i ekološki, ekonomski prihvatljiva u ovom postrojenju. Partner na projektu je tvrtka Bovis iz Ivankova, vlasnika Mirka Ervačića, koji je među prvima u Hrvatskoj izgradio bioplinska postrojenja na svojim farmama. Mi smo u projektu bioplinskih postrojenja prije 6 godina, znači ovo je jedan jako lijepi primjer znanstvene zajednice i primijenjene prakse i u gospodarstvu, znači dobrih rezultata. Mi na bioplinskim postrojenjima 6 godina već radimo, znači anaerobna fermentacijom dobivamo bioplin koji ulazi u motore, radimo električnu energiju i imamo još jedan dio organske tvari koje ostaje vani. Normalno da iskorištenje je bit da se napravi što veće. Po završetku istraživanja još 5 godina će istraživački tim biti dužan podnositi izvješća Europskoj uniji, a rezultati će biti na raspolaganju cjelokupnoj zajednici.